Na dobro vam došao Božić i sveto porođenje Isusovo. I s tobom Bog da zajedno. Ako ostajemo do ovako kasno budni, postoji neki razlog. I u obitelji je tako, u kući je tako, jednoj i u zajednici je jednoj tako. Razlog zašto smo večeras budni jest rođenje Isusovo. Slavimo njegov rođendan. Ne samo mi ovdje u Čapljini, nego i cijeli svijet. Javljam vam radosnu vijest. Danas vam se rodio Krist Gospodin. Braćo i sestre, dovoljno velik razlog da su i pastiri bili budni. Dovoljno velik razlog da i Josip i Marija nisu mogli spavati i od brige i od radosti. Evo i mi ovdje sabrani u ovaj večernji čas, čekajući ponoći i polnoćku, želimo iskazati svoju unutarnju spremnost, našu duhovnu spremnost. Ovo je odgovor na onaj Isov poziv, budni budite i molite, što smo posebno kroz vrijeme došašća činili, što smo posebno evo kroz ovo vrijeme pripreme i ovdje imali. Budnost izjutra, a evo budnost i navečer. U evanđelju kojega smo slušali, čuli smo što nam evanđelist veli, gdje se Isus rodio i zašto se rodio u štalici. Jer za njega ili za njih nije bilo mjesta. Nedavno na vjeronauku velim djeci, postavljam im pitanje, a zašto? Je li moguće da nije bilo mjesta? Pa kaže, zato što su ljudi bili zli, vele djeca. Ma dobro, zli. Ali zašto nisu napravili mjesto? Jer vidjeli su da će Marija, da će ubrzo porod biti. Djeca su stala. Veli, evo koji je razlog. Zato što su sebični. Mislili su samo na sebe. I zato nisu dali Isusu ni Mariji ni Josipu mjesta. Braćo i sestre, biti sebičan znači ne dopustiti Bogu da uđe u naš život. Biti sebičan znači misliti samo na sebe, na neki svoj komot, na neki svoj ugođaj, ugodnost samo za sebe, na neku samo svoju potrebu. I ovdje smo večeras ne zato što mislimo samo na sebe. Ovdje smo zato jer mislimo na Boga. I želimo upravo Bogu dati ono mjesto u našemu životu. Narod koji je u tmini hodio. Ta tmina nije samo ova noć koja će, evo, brzo i proći. Postoje one tmine koje dulje traju od jedne noći i strašnije su, bolnije su, mučnije su od jedne obične noći, jednoga dana ili par dana. To su one tmine u koje čovjek može zapasti. Kao pojedinac, kao zajednica, kao jedan narod, kako prorok govori. I u Bog šalje svoje svjetlo, šalje svoga sina, koji će izbaviti, prosvijetliti tu tminu i ljude izvesti iz tmine. Tmine zla, tmine sebičnosti, tmine grijeha, tmine začahurenosti u sebe, u neke svoje životne navike i životne poglede. Negdje sam naišao na jednu simpatičnu, zgodnu, jednu šaljivu, kratku priču. Jedna žena imala je muža koji je volio rakiju i pio je i često i puno je pio.
I ona mu je stalno govorila, ma okani se toga, dosta toga, ma prestani s tim. I njemu je to više na vrh glave izišlo. I on onako razmišlja, pa stvarno, trebao bi nešto poduzeti. I znate što je poduzeo? U bocu od Jane ulio je rakiju. I ona veli, Bogu hvala da se moj muž promijenio. Eno ga pije Janu vodu. A on nastavio biti kao što je bio. Samo se neki izvanjski, prividni nešto promijenilo na izvana, neka plastična promjena. I mi živimo u takvom jednom svijetu u kojem izvana to izgleda sve krasno, lijepo. Ali iznutra, koji sadržaj ispunja to unutarnje? Evo i ova noć, polnoćka, božićna noć, ovaj blagdan ili došašće koje smo imali, s čime ispunjamo, s čim ispunjamo taj blagdan, kojim sadržajem? Što čini taj blagdan blagdanom? Što je ono što uistinu jest vrijednost i jest smisao onoga što činimo? To je otvoriti svoje srce Bogu. To je reći Bogu, ispuni moj život. Ispuni moju tamu svojim svjetlom. Ispuni moju griješnost svojom milošću, svojim milosrđem, svojom ljubavlju. Ispuni moje nemire svojim mirom. Ispuni moje tjeskobe svojom snagom. Jer ako se to ne dogodi, onda uzalud onaj izvanjske etikete koje dajemo ovim blagdanima, onda je uzalud i ono što slavimo, i ono što blagujemo i naša okupljanja. Sve to postaje samo izvana. Ali ako se ne dogodi iznutra, onda ćemo ostati poput onoga čovjeka iz ove priče koji nastavlja po starom, a prikazuje se kao novo. Pa ovdje smo, evo u onomu duhu Božića, u duhu Božića koji je doći Isusu, pokloniti se Isusu, darovati poput onih pastira ono što imamo, što je fra Bonifacije na početku ovoga slavlja, bogoslužja u uvodu i napomenuo. Ono naše ljudsko, ono naše slabo, ono naše nesavršeno. Bog zna za svakoga od nas i za naše živote. Ali reći Isuse, Emanuele, Bože, koji si došao biti s nama, ma budi u meni, budi sa mnom, budi moj. Amen. Hvaljen Isus i Marija.